ako popijemo nešto od pića ili hrani, a pod abdestom smo, da li moramo ispirati e, usta da bismo klanjali? Ono što je došlo jeste u vjerodostojno nadisma da je Allah poslanik Ali se letu osram preporučio ispiranje usta prilikom konzumiranja mlijeka. Ali to nema nikakve veze sa namazom. Tako da čovjek koji je konzumirao neku hranu ili neko piće neki sok a pod je on nakon toga može, može početi klanjati osim s jednog drugog aspekta ako se boji da mu je u ustima ili između zuba ostalo hrani pa je lijepo da operi usta ili popije vode kako u namazu jednostavno ne bi imao ove svese i došaptavanja. Aha, pronašao je jezikom između zuba određenu znači komadić hrane i sada da li da ga proguta, da li da ga ispline i tako dalje. U tom kontekstu znači nema smetnje i lijepo je da čovjek nakon konzumiranja hrani opere usta, kako ne bi dozvolio šeitanu da ima vesese do šaptavanja u namazu, jer će se des, definitivno desiti da u namazu otkrije znači, i kroz pljuvačku i jezikom određene ostatke hrani i za zuba u toku namaza, pa je lijepo nakon konzumira hranje i za oprati usta, ali to nema nikakve veze sa validnošću namaza niti sa validnošću abdesta.